Pa, nije u pravu. Djelomično je u pravu. Ja sam od početka govorio da ovo radim nerado, da ne uživam u ovome i da na kraju se situacija okrenula. Dakle, ono što je bio prvotni, primarni motiv predlagatelja, to je skoro cijela opozicija, je postao sekundar. To je slučaj Hegel, odnosno ova netransparentna i neobjašnjiva opština sa milijunima eura koji su upašteni i na kojima se netko zaradi ono što nije trebalo. Sad ne ulazim više u to, ali štrajk u pravosuđu se prometnuo u trenutno glavni destabilizirajući faktor u Hrvatskoj i zaista obožavam to funkcioniranje poretka, dakle, društvenog političkog sustava, ostvarenja prava građana i u tom smislu ja sam na zahtjev kolega tajna. Zašto sad netko otkriva to odgovor? Mislim, da. Da se izravno stavlja na bio koju stranu, u biti im dao ključeve odgovaranje. To bi bilo baš signal. Pre tome to služi i to je prvi puta u povijesti. Jedno je Stipe Mesić, koliko se sjećam, ali čisto tehnički na mogu i na inicijativu Sanadera 2003. sazivao neku sjednicu radi izmjena nekih zakona o vladi. Ali ovo je u stvari prvi puta u biti. Politički prvi puta da predsjednik Republike, ali sa argumentiranim ili bilo kakvim zahtjevom, molbom, prijedlogom onih koji to od mene traže, sazvao sjednicu Sabora. Dakle, nisam u obliku, ne preko brega, s brega na brega, ono čuli ste kaj hoćemo, ne, nego su mi se obratili i ja sam, ponavljam, ne baš pretjerano drage volje, jer Ustav nije kliša ni meni, nije igračka, ne. Kada ni klišanog medu ne bi trebalo napucavati tuča, mnogi to rade, morate oprezno po nekim rezervatima hodati. Postoje saborski parlamentarni rezervati, vladini rezervati koji su najveći, predsjednički rezervati u područjima, nekim područjima obrane i sigurnosti, a predsjedniku u parlamentu nije mjesto. A ne, sad sam ovo morati. Šta, hoćete vi sad pitati? Hoćete li doći prije sabora, predsjednik sabora rekao da očekuje dolazak? Dobro, zašto nije očekivao moj dolazak kad sam predlagao predsjednika ovog suda? To je puno sensitivni moj predsjednik. To nikome nije palo na pamet. Zato što je to naprosto nešto što se ne radi. I sada se na tome valjda pokušava skrenuti pažnje. Predsjednik nije mjesto sabora. Koja bi uopće moja uloga da pročitam? Čitam ono što sam poslao u pisanom kliku. To su poslovničke forme koje vrijede za saborske zastupnike. Na kraju krajeva to može učiniti moj glasnogovornik, artikulirana pismena osoba kao predstavnik predlagatelja, ali to je potpuno obesmišljeno ovdje. Dakle, najbolji dokaz i najbolji protuargument je gdje ste bili kad sam predlagao predsjednika Vrhovnog suda. A to valjda trebalo obrazložiti. Zašto predlažem Dobranića, a ne Pavlovića ili Petrovića? Niko se nije sjetio da mi kaže, da me pozove u sabor da to obrazlaže. Tim, dakle, propustom su rekli sve. Predsjedniku nije mjesto u saboru. Prevladajući tvrdi da ste se razotkrili.